Dobar vama dan ljudi i dobrodošli u Cradle. Danas ćemo baciti prvi pogled na ovu zanimljivu istraživačku avanturu iz prvog lica u kojoj istražujete ovaj neobični svijet pun znanstveno-fantastičnih elemenata. Ovo je jedna znanstveno-fantastična igra postavljena u blisku budućnost u kojoj je nekakav virus misteriozni zaprijetio cijelom čovječanstvu. Vi ste nekakav momak, mladić, usred pustinje koji ima ovdje svoj šator, vidite ga. I izgubio je sjećanje, zamislite klišeja, ali ima tu nekih elemenata koji će mu pomoći vratiti to sjećanje ili barem povezati niti koje će tvoriti priču ove igre. Priča je navodno najjači adut ovog naslova koji se naziva Cradle. Ovo je najzanimljiviji element, vjerujem, u Cradle-u, kažem vjerujem jer ovo je moje prvo odigravanje Cradle-a i za našu recenziju provjerite HCLHR gdje je naš Gregor napisao sve o ovoj igri, što misli bez spoilera, dao joj ocjenu i tako dalje, on je prešao cijelu igru. No ja sam vam htio pokazati malo gameplaya, pa evo jednog video komentara sa samog početka u ulozi mene koji ne zna ništa o ovoj igri, pa ajmo to zajedno istražiti. Kao što sam počeo govoriti, ovo je vjerujem najinteresantniji element igre. Njega smo vidjeli često u trailerima ili bolje rečeno nju. Riječ je o robotskoj djevojci koju ovaj mladić usred pustinje ima. Znam što mislite, mladić sam usred pustinje napravio si robotsku djevojku, ali ne s tom svrhom, perverznjaci jedni. Uglavnom, ne znamo zapravo, ja barem ne znam koja je svrha ove djevojke ovdje, ali u svakom slučaju ima veliko crveno dugme ovdje, pa ajmo ju upaliti. Valjda se upali, da, čini se da je oživjela. Hoćemo sad pričat? Ej, bok. I kako ogromne oči ima ispod tih naočala. Reci nešto. Nekakve zvukove pušta, ali... Ej, šta je bilo? Da. Čini se da se ugasila opet i sad ju mogu opet upaliti. Valjda nema dovoljno energije da priča ili što se ovdje događa. Nekakve zvukove pušta, ali da, ne kužim. Ova igra u svom slučaju, evo je opet se ugasila. U svom slučaju ova igra ne objašnjava vam puno. Evo nekih 10 minuta sam malo klikao po ovom šatoru na elemente. Skušio sam da ovo mogu otvoriti. To je nekakav nekakva fotokopirka. Jer kad kliknete ovdje piše message on the display, lead open, onda zatvorite. I onda piše no flower in photocopier. I sad nekako cvijeće moram valjda staviti u fotokopirku. Zašto? Ne znam, ali koliko sam skužio, ovo cvijeće ima nekakve brojke asocirane u sebe, što bi značilo da valjda imamo toliko cvijeća koje možda služi kao energija da ova cura proradi. E da, možete joj skinuti inače dijelove određene. Da. To je njezin torzo, ovo je glava, možete skinuti glavu i pretpostavljam da ćemo morati naći neke druge dijelove pa spojiti na nju, pa možda ona prohoda jednom jer iako ima noge ovdje, čak ima pete, zamislite, to mora biti nezgodno. Iako imate neke dijelove, čini se da ćemo morati nekako, istražujući ovaj šator, istražujući pustinju koja se nalazi vani, vidite imate cijeli jedan veliki otvoreni svijet ovdje, morat ćemo ju, kažem, nekako osposobiti, to mi je barem pretpostavka. Sve što vam sada kažem, uzmite sa dozom rezerve, sa zrncem soli, jer, kažem, ovo je tek moje prvo odigravanje, a za malo punije dojmove pročitajte našu recenziju. Ovdje imamo upaljač, to uvijek dobro dođe. Aha, sa tipkom E mogu staviti stvari u inventory. I've no need for this, kaže on meni. Ova igra se na neki način odvija poput klasičnih point and click igara. Kažem to čisto zato jer svaki put kad na nešto kliknete, vidite, dobijete tekstualni ovako jedan prozorčić koji vam kaže to je zatvoreno, s ovime nešto mogu, s ovime nešto ne mogu itd. Upravo se tako nekako odvijaju tipične point and click igre, vidite. Ovaj kovčeg govori kaže this chest has been shut for many years. Što znači da ćemo ga u jednom trenutku, nakon mnogo godina, otvoriti. Samo moramo naći ključ, eto, nemam pojma gdje je ključ. E da, ovdje imate nekakav tablet i kad dođete do njega, kamera vam se ovako malo približi i piše read entries. E pa, jedina opcija vam je I don't know the password. Kliknete na to i vratite se nazad u realnost. Realnost u kojoj vi jednostavno ne znate šifru. E sad, nekakav misteriozni virus je, kažem, napao ovaj svijet, zaprijetio mu i da bi se spasili, ljudi su zapravo počeli raditi ovakva neka robotska odjela. To je ono što sam saznao čitajući recenziju našeg Gregora, koja će, kažem vam, biti objavljena na HCL-u. I unutra je, pretpostavljam, onda neka prava žena unutar ovog robotskog dijela.
tako da bilo bi zgodno da ju probudimo. A ovo je ko nekakva schema tog robotskog dijela. I kad sam kliknuo prvi put na ovo, vidio sam isto što i sada vidim, znači nekakav popis dijelova koji čine čovjeka unutar tog dijela, pretpostavljam. I tako, u svakom slučaju, istražujući, otkrivate komadiće priče, vi eto, ste zaboravili pamćenje kao taj mladić i tako dalje. Volio bih da se prisjeti čemu je ovo ikada služilo, znači kad kliknete ništa se ne dogodi, ali izgleda kao nekakav obruč za košarku. Ali malo je pre nisko postavljen, pa mogu samo zamisliti da je to zamišljeno da mačke igraju košarku ili psi ili nešto, ne znam. Čudan svijet, čudan svijet. Ovdje imate čarape, na primjer, vidite, čarape. Nadam se da mu to nije jedini par. A ovdje imate nekakvo, da, nekakvo bilje. Ej, mogu kliknuti na to. I onda ga uzmem i spremim u inventory, ok. Inače, tipkom E pozovete inventory i kao što vidite, sad imam upaljač unutra i ovo. Nisam siguran što je to točno, ali dobro. Uglavnom, ovo je moja majica koja ima cool ovako prozirnu sredinu. Interesantno. Idemo malo istražiti tu pustinju da vidimo što se krije vani. U onom šatoru sam na svašta poklikao, ali uvijek bi naletio na nekakav stop. Kako god nešto želim aktivirati, kaže ne možeš još, trebati nešto. Pa zapravo volio bih u ovoj divljini, a pretpostavljam da ih hoću, pronaći negdje jedan od onih cvjetova. Čini se da su ti cvjetovi dosta bitni. Spomenuti su kod one fotokopirnice, da vam trebaju nekakvi cvjetovi da biste ih fotokopirali, ne znam sa kojom svrhom, ali dobro. A nekako se prikazuju i pokraj one djevojke. Ajmo malo vidjeti ako mogu ući u vodu. Da, mogu, to je dobro. Pomislio sam na trenutak da možda ja nosim jedno tih robotskih odijela i da možda to odijelo baš i ne voli vodu. Kaže, mortar and pestle must be somewhere in the crookery. Ok, hvala na ovaj... Hvala na hintu, hvala na pomoći, gospodin mladić, čije ime ne znam uopće. Igra vas potpuno slijepe, da tako kažem, postavi ovaj svijet i kaže vam, ej, probaj nešto otkrit. Ko si ti, što radiš ovdje, ko je ta djevojka, ništa ne znate. I ovakve igre budu dosta zanimljive, ali morate biti poseban tip gamera koji voli ovakve igre da biste u njima uživali. Mogu vam reći, budući da sam već pročitao tu recenziju, da naš Gregor je dao ovoj igri jednu dosta pozitivnu ocjenu, ali nije savršena. Ima nekih dosta ozbiljnih problema, no priča, kaže Greg, je vrlo, vrlo zanimljiva. Jedna znanstveno fantastična priča i kaže da je problem, jedan od problema, sporo hodanje. Vidite kako vaš lik sporo hoda. Onda cijelo vrijeme držite shift za trčanje, ali čak i kad trčite, vrlo ste spori. Čovjek može samo pretpostaviti da je mladić u pitanju poprilično debel. Ili korektnije bi bilo reći debeo zapravo. U svakom slučaju, možete pokupiti stvari i onda ih sa desnom tipkom miša baciti. Vidite, sad možda nađem nešto maleno da mogu baciti u ovaj obruč i onda možda dobijem nekakav achievement, to bi bilo zanimljivo, ajmo naći nešto za baciti u obruč. Malo sam skrenuo sa glavne putanje ove igre, znači ovaj komad drveta, ok, ajmo baciti u obruč. Da, to je failalo užasno i taj komad drveta ne mogu baš baciti normalno, možda mogu pokupiti, ovo ću pokupiti i baciti u obruč, pazi ovo sad. Znači ovako nekako, jedva se vidi taj obruč, vidite ga ovdje. Idemo zakucati unutra. To je stalo na njemu. Da, to je magično stalo na njemu. U ovom svijetu čini se ne vrijede zakoni fizike, barem ne oni koji su nama poznati. Evo još jednog dokaza upravo toga. Ništa, znači pokupim to, bacim i dobro, sad je palo kako treba. U svom slučaju već ste primijetili, ovo je nekako slon u sobi što se kaže, nekako ogromna kupola. Nisam se tamo još zaputio, bojim se pomalo, ne znam što će se dogoditi, ali idemo prema tamo, no prije toga, što je ovo? Piše Šudan, valjda se tako čita, i čemu služi Epistolary Connection, ko nekakav terminal, piše July 1st, first zapravo, 2058, dakle da, sada eto znamo otprilike gdje se odvija ova igra, Date of Last Cartridge Load, July 1st, 2058. To je kao nešto za poštu, znači ovdje bi trebali dolaziti neke poruke. Vidite ovo nebo, vrlo interesantno dizajnirani oblaci. Ovi ljudi koji stoje iza ove igre definitivno, ja mislim, barem imaju osjećaj za dobar dizajn. Cijeli ovaj svijet je poprilično interesantno dizajniran. Vidite ovaj nekakav strujovod koji dovodi, pretpostavljam, električnu energiju negdje, ali ne baš i do mog šatora koji tamo stoji. Sam,
bez da je spojena išta, a je spojena na nešto, čini se. Ma, dobro, to ćemo kasnije istražiti. Ali da, sve ovo je jako dobro interesantno dizajnirano. Uključujući ovu kupolu koja je veća nego što sam mislio. Mislio sam se radi o nečemu razreda veličine mog šatora tamo, ali čini se da ne, čini se da je malo veći. I tu imamo nekakve vrtove, čini se. Mali vrtovi, puni cvijeća, ej! Okej, možda ću ovdje pokupiti jedan od onih cvjetova. Imamo neke znakove koji nas upozoravaju na nešto. Da vidimo što piše na njima točno. Kaže, kako se ovo čita? Despertoxin. Desperatoxin. Contaminated, keep away. Desperatoxin, vidite. To me je podsjetilo na nešto što sam također pročitao u recenziji našeg Grega, koji je ponavljam, odigrao cijelu igru. U ovoj igri taj otrov, taj virus koji je napao čovječanstvo, može se, malo ću vas slagati, ali na neki način možda izliječiti ili tako nešto. U svakom slučaju, ima veze s emocijama. Da biste zapravo stvorili neku vrstu pogonskog goriva za ono robotsko djelo koje ste tamo vidjeli i koje bi valjda svi ljudi morali nositi da ne bi umrli, morate za to pogonsko gorivo imati lijepe stvari, dobre misli, tako nešto. Malo čudna premisa, ali opet dosta interesantna. Znači, loše stvari će vam odmoći u životu, dobre stvari pomoći. Sigurno je tu negdje skrivena neka dublja emotivna poruka iza svega toga, koju ja za sada ne kužim. Ajmo se zaputiti do onog znaka tamo, što je ono? Uglavnom, ako niste skužili, ovdje je ogromna ograda i ne možete ju preći. Tako da, zato ne idemo unutra, jer čini se da nema načina da uđemo unutra. Da, ovdje se puno hoda, definitivno se puno hoda, malo sam vam skratio. Uglavnom, došli smo do, kaže, Institute of Relic Neurofield, Polar Research Station. Polar Research Station. Jesmo mi to na jednom od polova gdje je misteriozno nestao snijeg i led? Ne znam, ne znam, ali eto, istražujemo. Ovi ljudi svi izgledaju slično. Aha, izgledaju slično zato što su samo jedan čovjek i jedna žena ovdje. I tu i tamo imaju ove naočale jer su u tom robotskom odijelu. Ha, interesantno. Svašta, svašta. Uglavnom, ja jesam fan ovakvih igara. Ej, pogledaj ovo. Ovo je nešto novo, ovo je ko neka crna rupa, bojim se pomalo doći do nje, ali ajmo vidjeti što će se dogoditi. Nije se dogodilo ništa. Je dogodilo se nešto i srce mi je počelo brže kucat, u igri barem. Nije baš bilo toliko uzbudljivo da mi zapravo srce počne kucat brže. Ej, znaš šta, to je možda bio taj virus. Možda je to taj virus koji napada čovječanstvo. Ne znam, ne znam. U svakom slučaju, ovo vam je bio prvi pogled na Cradle. Ovdje ćemo zaustaviti snimanje jer pokazao sam vam dovoljno da dobijete, ja mislim, nekakav generalni onako opis igre, jednu generalnu sliku o tome što možete očekivati u ovoj igri. Ukratko, možete očekivati puno nekakvog hodanja, istraživanja i štapova koji nastaju i nestaju proizvoljno. Ne znam ako ste primijetili, ali ovdje pokraj ovog kamena je bio jedan štap. Da, uglavnom igra ima nekih tehničkih problema, pričao je i u tome naš Greg u svojoj recenziji. Kažem vam, očekujte tu recenziju danas, možda sutra, možda prek sutra, ne znam, lopta je okrugla, svašta se može dogoditi. Ali u svom slučaju, da, ovo je bio prvi pogled na Cradle, malo smo istražili ovaj vrlo unikatan svijet. Pročitajte punu recenziju na HCL-u. Hvala što ste gledali video, lajkajte ga, ako vam se svidio nemojte mi to zaboraviti i preplatite nam se na kanal, to je još važnije, da možete uvijek biti u toku sa našim novim videima i tako dalje. Naravno, navratite i na HCL.hr da vidite što se događa u gamingu svaki dan, imamo friške vijesti i registrirajte nam se na forum da vidite da možete komentirati objave na HCL-u i pridružiti nam se u raspravama o Cradle i sličnim igrama na HCL-u. Uglavnom, ništa novo nisam vidio dok sam sve ovo ispričao, pa stvarno ćemo završiti video sada. Hvala na gledanju još jednom, vidimo se u sljedećem. Pozdrav!